U studiju Newsnighta pozdravljam sada Vesnu Vučemilović, saborsku zastupnicu, predsjednicu Odbora za obitelj, mlade i sport. Dobro večer, dobrodošli u Newsnight. Dobro večer i hvala na pozivu. Čuli smo sada potresno svjedočanstvo majke jedne mlade djevojke koja ima 26 godina, pa zapravo nakon 21. godine gotovo da gubi pravo na sve usluge koje inače djeca sa autizmom i onako teško ostvaruju. Mi smo čuli ovih dana, od kad je u javnosti izašao slučaj ove 6-godišnje djevojčice s autizmom za koji se tek kad je javni apel išao od stručnog tima našao smještaj. Čuli smo dakle uvjeravanja resornog ministra i resornog ministarstva kako zapravo ne postoji problem niti oko skrbi djece s teškoćama, niti oko njegovog smještaja kada ona ostanu bez roditeljske skrbi. Međutim, čuli smo evo sada gospođa Kolak ima crno na bijelo i Saborski odbor za ljudska prava priznao joj je da zapravo smještaja za takvu djecu nema, a na to upozorava i pravobraniteljica za djecu. Čija je istina bliža realnosti djece s teškoćama u razvoju? Ja uvijek volim poslušati ljude koji su u sustavu, koji znači rade sa djecom, roditelje, udruge brojne koje se uistinu lavovski bore, koliko u tome uspijevaju, koliko im mi uspijemo u tome pomoći, teško mi je procijeniti. Imam osjećaj da ulažemo užasno puno truda, a da se pomičemo nekakvim puževim koracima i da to nikako ne ide u dobrom smjeru, zato što se problemi rješavaju parcijalno. Vidimo sad mala je naknada, onda mi napravimo tematsku sjednicu, onda Plenković nema kud, onako on je u škripcu, pa onda obeća da će se naknada povećati, pa se nakon 5 godina naknada roditeljima njegovateljima nešto poveća, ali to je samo neke vatrogasne mjere i onda se čovjek zapita pa dobro, koliko je te djece, koliko je uopće korisnika i onda vidite da su to tako nekako, mislim i jedno dijete je, ali to nisu sad neke brojke 20, 50, 60, 100 tisuća. Evo, kad govorimo o osobama sa autizmom, to je 4177, ako sam dobro zapamtila brojku koju su iznijele vaše sugovornice, gledala sam prilog. I onda se uvijek sjetim jedne rečenice koju mi je gospođa Rešetar jednom rekla na jednom sastanku, mi smo za sustav nevidljivi. I kad je ona prvi puta to rekla, meni je onako to zazvonilo i mislila sam pa to ono baš da su nevidljivi, pa nije valjda baš tako, možda nema dobar dojam, ali što se više, evo i kroz rad odbora i kao predsjednica odbora bavim time, uistinu imam osjećaj kao da su ta djeca, kao da su njihovi roditelji, kao da su za sustav nevidljivi i onda tek kad izađu na ulice, tek kad imate prosvjede, tek kad sa saborske galerije gledaju zastupnike koji odbijaju jedan tako normalan, tako human, tako jedan prijedlog kolegice Mrak-Taritaš da se majkama njegovateljicama, roditeljima njegovateljima nakon smrti djeteta produži još 6 mjeseci, da ne moraju ići na burzu odmah idući dan, kako se taj prijedlog odbija jer će se nešto kao sustavno riješiti. I mi stalno čekamo ta neka sustavna rješenja, pa dajte već jednom složite sustav, pa da ne moramo rješavati ovako parcijalno komadić po komadić, a nikad u stvari i onda nam evo dogodi se ova situacija sa tom djevojčicom koja je izašla u javnost samo zbog jedne hrabre gospođe, psihologinje koja više nije znala što i onda je to stavila na društvene mreže. Kako gledate na potez ministarstva koje je odmah proslalo kasnije upravni nadzor upravo toj psihologinji i stručnom timu? Mislite li da je opravdano da se to ide provjeriti, da je to prava motivacija njihovo postupanje ili je to odmazda za to što je neko progovorio o problemima? Takvih slučajeva znači ima, to nije pojedinačni slučaj, incident, nešto što se događa rijetko, nažalost, oni se stalno suočavaju s tim i očigledno, evo ja čestitam na hrabrosti psihologinje i gospođi Kančeri, mislim da se tako zove, da sam dobro zapamtila. Jer ona je tu ipak to digla u javnost i alarmirala javnost jer mi taj problem imamo već godinama. Znači 2012. mi smo se odlučili da ćemo krenuti u deinstitucionalizaciju, znači da nam djeca ne budu u institucijama nego da idu u tu takozvanu alternativnu skrb. Jel?
Ali to lijepo krene, pa je lijepo zamišljeno, pa to onda nekako u početku ide, ali mi vidimo da nama sustav puca po šavovima. Nama se povećava broj korisnika i broj djece koja se izdvajaju iz obitelji. Da vam ne kažem da mi trenutno, najveći problem je u stvari sa djecom mlađe životne dobi. Znači, kao što je ta djevojčica. Mi trenutno imamo 30 djece koja su duže od godinu dana u institucijama, a smjeli bi biti 6 mjeseci po zakonu. U privremenom smještaju. U privremenom smještaju, znači, odnosno još 6 mjeseci, najduže godinu dana. Ja se iskreno nadam da ovoj djevojčici u Slavi Raškaj ne slijedi ta sudbina, jer to je prostor za svo dužno poštovanje i zahvalu ljudima koji su se organizirali da tamo rade i vikendima i da dolaze dežurati uz to dijete. To nije prostor u kojem to dijete može dobiti ono što mu treba. Što ćete učiniti kao predsjednica odbora da se sagleda problem, veličina tog problema i da se možda iznađu neka hitna rješenja? Pa evo i pravobraniteljica za djecu je reagirala i ona se dosta intenzivno bavi već cijelu prošlu i ovu godinu upravo sa tim problemom i u dogovoru s njom ćemo organizirati tematsku sjednicu gdje ćemo pozvati i predstavnike ministarstva, naravno izvršne vlasti kao i uvijek, ali i sve ljude iz sustava, jer sjećate se onog zadnjeg paketa zakona, čini mi se 7 zakona koji se, još je to onaj bivši ministar Aladrović nekako pompozno najavio kao reformu. On se sveo na reorganizaciju. I nije se ni onda slušala ni struka, ni znanstvena zajednica. I sada se problemi samo gomilaju. Ta reorganizacija po vama je li bila pogodak sa terena? Često javljaju da ta vrsta centralizacije gdje se za sve treba dosta otežava i da ono što je bio ključni cilj te reforma, to je da se ujednači postupanje centara u cijeloj Hrvatskoj, nije baš postigao taj svoj efekat. Evo, mi imamo još jednu prijavu, bilo bi dobro zanimljivo da možda i vi sa težinom saborske zastupnice provjerite. Javile su nam se obitelji koje kažu da ne mogu dobiti ove vaučere za struju, obitelji koje imaju djecu sa posebnim potrebama, koji imaju djecu koji su sa invaliditetom, imaju pravo na te vaučere za struju. Sad se javljaju dio građana i dio centara jednostavno ne odobrava ako nekretnina za koji se traži vaučer za struju nije u vlasništvu. Dakle, imate ljude koji su podstanari, imaju djecu s teškoćama i ne mogu dobiti vaučer za struju jer nisu vlasnici. To su sitne te neke birokratske stvari koje ljudima otežavaju život. Ja shvaćam da i službenici moraju raditi po zakonu i tako dalje, ali nisu zakoni sveto pismo, nisu pravilnici nešto što je jednom napisano. Kod nas te promjene i usklađivanje s onim što je na terenu i što javljaju ljudi sa terena ide jako sporo, a sada će ići još sporije, jer kad vi centralizirate sustav, onda on u stvari puno sporije reagira. Protok informacija po vertikali ide puno sporije, jer vi de facto ne možete bez svog nadređenog nigdje tamo nekoga alarmirati. Znači, ovo što išlo se na to, ministar Aladrović, on je došao iz mirovinskog i onda on htio napraviti isti sustav kao što je mirovinski, ali ne možete sustav socijalne skrbi podvesti pod isti nazivnik kao i mirovinski, i tu će biti sve više i više problema jer to jednostavno nije rješenje. Ja znam da sad i ministar Piletić u jednoj nezgodnoj situaciji jer on mora provoditi nešto što je netko drugi osmislio, donio, a prerano je još da se od toga odustane. Ali bolje je priznati grešku i neke stvari popraviti, jer bojim se, ako što duže budemo čekali, to će i problema biti sve više. Kad bi trebala biti ta sjednica odbora tematska? Mi smo donijeli prošli tjedan zaključak na redovnoj sjednici sukladno našem poslovniku i budući da se radi o sustavu socijalne skrbi, a imamo odbor za zdravstvo i socijalnu skrb koji vodi kolegica Renata Sabljar-Dračevac, još smo i njoj uputili jedan dopis. Nekako ne bi voljeli da nekome drugome ulazimo u njegove nadležnosti. Mislim da je najbolja varijanta da zajedno napravimo, jer onda možemo dobiti cijelu sliku, tako da kolegica Sabljar-Dračevac i ja ćemo se vrlo brzo dogovoriti i vrlo brzo ćemo organizirati tematsku sjednicu.
Kao zemlja smo se jako puno bavili posvajanjima kad smo imali slučaj Zambija i vi ste bili puno angažirani. Je li se išta pomaknulo u toj proceduri posvajanja, u pristupu posvajanjima u Republici Hrvatskoj da bi bila olakšana cijela ta procedura i da stotine djece, kao što ste upozorili, ne bi čekali u domovima na ljude koji mogu pružiti obitelj zato što zapravo stvari štekaju. Da, mi u registru i onda, koliko se ja sjećam, imali smo daleko više posvajatelja nego što je to bilo djece koja su spremna za postupak posvojenja. Ja znam da posvojenje je nešto gdje treba biti oprezan, treba proći sve te, i to je ono za što sam se ja i zalagala i kod tog slučaja Zambija koji vi spominjete, znači da i djeca iz Afrike znači imaju sva prava i da i njihovi posvojitelji budu u registru posvojitelja, što do sad nije bilo. Sada smo to promijenili jer dijete je dijete, bez obzira rodilo se u Africi, u Norveškoj, Hrvatskoj, i o svemu tome treba voditi računa. Kod nas još uvijek biološki roditelji imaju prednost i taj proces ide dosta teško. Dosta teško, dok god oni iskazuju nekakav interes za djecu, oni ne mogu ući u proces posvajanja. Ali mi imamo upravo ključan problem, ne samo sa posvajanjima, nego evo i sa udomiteljima u situaciji da zapravo zbog nedostatka smještaja, zbog nedostatka riješenih procedura, stručni timovi, iako im je preporuka, iako shvaćaju da bi možda neko dijete trebalo biti izuzeto, da je u svojoj obitelji zlostavljano ili zanemarivano, jednostavno nemaju ga kamo smjestiti, ono ostaje u obitelji. Mi smo u ogromnom problemu i ogromnom opasnosti da se ne ponove neki od slučajeva koje ovdje ne želim ni spomenuti. Znam. Nama se u međuvremenu dogodila i ta nesretna epidemija koronavirusa, porast problema sa mentalnim zdravljem, porast obiteljskog nasilja, porast svih tih rizičnih elemenata, da ne govorim da svaki treći brak završi brakorazvodnom parnicom. Znači, dosta ima i konfliktnih brakorazvodnih parnica. Znači, komplicira se ta situacija, upravo ovo što vi govorite, kapaciteta nema. Ovdje smo neke stvari maksimalno otežali, evo da se tako izrazim. A što se tiče udomitelja, tu ipak sada nekako ima nekih pozitivnih pomaka. Moram reći da ima, jer tu smo zakon dobro promijenili. Konačno smo uvidjeli da onaj prošli je bio uistinu i suviše rigorozan i tu smo neke stvari malo olakšali, ali činjenica je da moramo raditi na tome da djeca imaju nekakav smještaj koji je primjeren i okruženje u kojem će oni odrastati, koje će biti primjereno, ali kao društvo, mislim, stvarno imamo, evo, dovoljno je poslušati ovu gospođu, mi imamo jako, jako puno posla, jer ako nismo u stanju osigurati za tu djecu sve ono što trebaju, onda stvarno mi smo kao društvo pali na tom temeljnom testu humanosti. Evo, pred ovu sjednicu jedan podatak za koji bi možda bilo dobro ispitati zašto je to baš tako. Za ovakvu djecu, za djecu sa autizmom, za djecu sa posebnim teškoćama, znate li koliko je specijaliziranih udomitelja u Republici Hrvatskoj? 5. Pa u principu malo, ja ću vam reći 5. To je podatak koji je iznijela i šefica Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Jednostavno, to je strašno zahtjevan posao, ali bi ga onda država tako trebala i valorizirati i na neki način objasniti, educirati ljude koji žele pomoći, jer humanosti nam barem ne nedostaje, to pokazujemo na svakom ovom slučaju. Jesmo, i mi smo nekako i kao odbor prihvatili prijedlog koji nam je došao iz Osijeka, iz centra Klasije, da se ustanovi taj nacionalni dan udomitelja i evo tu smo dali jedan svoj mali doprinos promociji u stvari udomiteljstva. Imali smo ove godine i dodjelu nagrada. Nadam se da će ljudi to prepoznati. Evo jednog prijedloga, ovako mi pada na pamet, znate ono kad se vrate nogometaši sa svjetskog prvenstva pa dobiju neku veliku nagradu. Hajde da jednaku nagradu u istom iznosu damo i ljudima za koje
koje struka ocjeni da su najprikladniji i najbolji udomitelji. Za kraj ovog našeg razgovora dolazite iz Osijeka. Kakva je situacija tamo? Kakav je zrak? Puno je bolje zato što je požar ipak pod kontrolom, ali bojim se da ćemo posljedice osjećati jako, jako dugo. To je ekološka katastrofa sa dugoročnim posljedicama. Bilo je u zraku ovih dana svih onih štetnih i kancerogenih spojeva, dioksina, furana i tako dalje, da sada ne nabrajam. Ljudi su to vrlo ozbiljno shvatili. Uistinu bile su prazne ulice ovaj vikend u Osijeku, mada je bilo lijepo vrijeme. I evo, ja se nadam da to požarište je sada sanirano tako da nema tog izdimljavanja kojeg je bilo ovih dana. Uz nedjelju je malo i sjeverac puhao pa je očistio to, ali opet odnio je to južnije, pa su opet neki drugi dijelovi Osječko-baranjske županije bili pod udarom. Je li građanima Osijeka jasno, odnosno ne samo Osijeka nego šire regije, što se sad smije, što se ne smije? Smiju li jesti povrće ili voće sa područja šireg kraja? Smije li se takvo voće prodavati ako ste recimo OPG? Jesu li, kako bi rekla, rad i upute službi na terenu jasne? Pa ja mislim da jesu. Evo, ja sam i danas sam došla iz Slavonije i slušala sam Radio Osijek. Bila je ravnateljica HAPIH-a, stvarno vrlo detaljno je opisala što raditi sa kojom vrstom namirnice, ali mislim da ipak treba sačekati sve ove analize tla, analize vode i svega ovog što će se raditi u narednim danima, ali te analize treba i raditi malo duže sada, jer nije to sad nisu samo biljke, nije samo zrak, voda, tlo, nego i životinje. Mislim, temeljno pitanje je čime hraniti životinje. Jer ako je to padalo po djetelini, po kukuruzu koji još uvijek on se skida, još nije sav skinut, ako će to jesti kasnije životinje, što sa tim mesom, jer ti dioksini i ti furani, koji su kancerogeni, oni se kasnije u masnom tkivu nalaze i nije to baš, dosta je to komplicirano pitanje. Ja nisam baš kemičar, nisam stručnjak, slušam stručnjake što govore. Vrlo su oprezni. Toksikolog je baš danas izjavio da svi oni koji su bili na požarištu, vatrogasci, novinari, predstavnici civilne zaštite, trebaju obaviti detaljan liječnički pregled sada, jer oni su tamo bili izloženi i satima i danima. Biće tu još jako puno toga, da ne govorim o mikroplastici i nanoplastici koja na sebe onda veže nekakve bakterije i nekakve spojeve koji nisu baš dobri za naš organizam, a oni će biti po cijelom... Bez ikakve želje da se imamo paniku, ono što je nužno jeste da se cijelo to područje sada pomno promatra i prati. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu.